Prije tjedan dana napravio sam video problemi s ozljedama i izostancima uoči Varaždina. Nažalost, tjedan dana kasnije ništa se nije promijenilo, što više još je i gore. Prema svemu sudeći, Hajduk će sutra u Gorici igrati bez čak sedmorice igrača. Naravno, kada kažeš sedmero igrača, odmah se pali lampica da je to jako puno, ali realno bez nekih igrača ovdje navedenih će se ipak nekako moći, dok bez nekih realno neće. Pa krenut ćemo redom ko sve fali i na neki način ću pokušati objasniti zašto su oni bitni za ekipu. Neki od njih ponavljam. Broj 1, tu je naravno Nikola Kalinić. Ove sezone on zaista nema sreće s ozljedama, znači u prvoj utakmici sezone u Superkupu mu slomio nožni prst i zbog toga pauzira skoro mjesec i po dana, onda u prvoj povratničkoj utakmici protiv Villareala mu razbiju lice i onda zbog tog pauzira još jednu utakmicu. Onda je odigrao 3-4 utakmice i onda se protiv Istre dogodi nova ozljeda. Ne znamo je li ona uzrokovana onim startom kod nesuđenog penala ili nečim drugim, oko toga ne znamo. I još uopće ne znamo kada će se Nikola Kalinić vratiti, ali on sigurno ovoj ekipi znači. Pogotovo bi značio u sutrašnjoj utakmici kada igraš protiv ekipe kao što je Gorica, koja će se vjerojatno povući kao što su napravili protiv Dinama i koji će svoju priliku tražiti iz kontre. U takvoj utakmici sigurno ti treba Nikola Kalinić da neki odbijanac pospremi u gol kako on to samo zna. On je ove sezone zabio 3 pogotka u HNL-u, a proveo je jako malo minuta, mislim svega 170-180 na terenu. Tako da što se toga tiče je jako dobar. Nadamo se svi da će, barem ja se nadam, da će biti spreman za Dinamo, barem za tih zadnjih 15-20 minuta kada bi njegov ulazak mogao nešto značiti. Drugi na popisu je Lukas Grgić, koji je također već 3 tjedna, ja mislim, out. Ono što je zanimljivo da ove sezone Hajduk nije uspio sastaviti 2-3 utakmice sa svojim najjačim veznim redom od prošle sezone, a to je Marko Fossati, Lukas Grgić i Filip Krovinović. Fossati se ozlijedio prije Superkupa, vratio se tek za Villarreal. Eto, odigrali su, ja mislim, jesu odigrali jednom, dva put ta trojka u prvom sastavu, nisam ni siguran, ali onda ubrzo nakon što se Fossati vratio, ozlijedio se Lukas Grgić. Lukas Grgić nije imao bajan početak sezone, ali to bih pripisao tome što ga je valjda zgurao na šesticu, a on šestica nije i onda su tu neke njegove slabosti dolazile do izražaja, ali po mom mišljenju jako koristan igrač koji će kada se vrati biti od izuzetne koristi Hajduku na poziciji osmice. Treći igrač koji prema svemu sudeći neće sutra biti dostupan je Toni Borevković, koji je velika enigma bio ovaj tjedan, nigdje nije najavljeno da njega nema za Cvetkovec i onda se samo pojavio početni sastav Hajduka i njega nije bilo uopće u sastavu. Kažem, niko nije rekao da je ozlijeđen, to će, vjerujem da će neko pitati Karoglana na preskonferenciji što je s njime, ali dobro, generalno on je tek četvrti izbor za stopera, prva dva stopera su zdravi i to je najbitnije. Stefan Simić je pod znakom upitnika, svi ste vidjeli slike, fotografije njegove nakon utakmice u Cvetkovcu, dobro mu je razbijena glava, ima veliki povez oko glave i veliku šljivu ispod oka, sigurno da je upitan za sutrašnju utakmicu, što onda ako uzmemo u obzir baca Prpića na poziciju trećeg stopera, jer nakon Eleza i Avazijema nemaš nikoga drugoga ako su ova dvojica ozlijeđeni. Nadalje, Lovre Kalinić i David Čolina su također upitni. Lovre Kalinić se ozlijedio u utakmici protiv Varaždina. Ok, tu imamo Sentića koji je spreman uskočiti. Dokazao se već ove sezone u obje utakmice protiv Varaždina, tako da nisam toliko onako, ne tresem se toliko što se tiče vratarske pozicije. Što se tiče Čoline, Čolina nije naš prvi izbor na lijevom boku, ali svakako je dobro da imaš rezervnu opciju, jel, ako se ne daj Bože nešto Melnjaku dogodi ili ako Melnjak bude imao lošu utakmicu, tako da šteta i naravno što Čoline nema. Zbog 3 žuta kartona nećemo imati Gerga Lovrenčića i Marka Fossatija. Lovrenčić je odigrao izuzetno profesionalnu utakmicu u srijedu, bio je angažiran svih 90 minuta i maksimalno ozbiljno je shvatio utakmicu bez obzira što se igralo protiv petoligaša i zaista sve pohvale zaslužuje
za to, jer on je ipak čovjek koji je igrao i za reprezentaciju Mađarske na velikim natjecanjima i za Ferencvaroš i tako dalje i tako dalje. I s 34 godine naći motivaciju za takvu kup utakmicu, svaka mu čast. Što se tiče Marka Fossatija, sigurno izostanak koji nije dobro došao, jer znamo svi probleme koje imamo na šestici, tako da trenutno zamjena za njega je Josip Vuković, s obzirom da trener Karoglan više vjeruje Vukoviću nego Kroli, ili možda Karoglan napravi nekakvu drugačiju postavku i stavi Krovinovića na šesticu. Ne znam, to ćemo vidjeti sutra. I posljednji u nizu izostanaka je Kristijan Dimitrov, što zapravo i nije toliko strašno što nema Dimitrova. Dimitrov je zaradio crveni karton u srijedu i mislim da to je u srijedu bilo zadnje od Dimitrova u Hajdukovom dresu nakon onakve, pa ja ću reći, blamaže. Mislim da se sigurno neće računati na Dimitrova prije Prpića, to ne bi imalo nikakvog smisla. To je to što se tiče izostanaka. Valjda ćemo kao protiv Varaždina uspjeti sve to prebroditi na neki način i uspjeti uzeti tri boda koja su nam važna. I to je to, postoji mogućnost da se dobar dio ovih ozlijeđenih vrati za Dinamo, što bi bile svakako dobre vijesti, ali o tome ćemo znati više idući tjedan. Ja vas lijepo pozdravljam i čujemo se. Bila boja je najbolja na svijetu i niko mi ne može reći.